dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. U 70. godinama 20. vijeka pojavila se nenadano nova nauka, teorija kaosa. Dok je kvantna nauka otkrila kako objektivnost ne vrijedi na nuklearnoj razini, teorija kaosa ide korak dalje, razočaravajući Einsteina koji je vjerovao kako se Bog ne kocka. Teorija kaosa otkriva istinitost nepredvidljivosti, neizvjesnosti kvantne nauke i za ono što se smatralo predvidljivim događajima. Ignoriranje manjih odstupanja u mjerenjima, naučnici nisu uspjeli shvatiti uopšte bit. Predvidljivi sustavi koji bi se mogli objasniti potpuno newtonijanskom fizikom, kao što je njihanje klatna sata i putanje planeta, ipak se ponašaju kaotično umjesto savršeno predvidljivo. Novi realitet kojeg je otkrila teorija kaosa je postojanje kaosa, nepredvidljivosti čak i kod klatna. Naš se svemir uopšte ne pokorava striktnim zakonima fizike. Fizički zakoni djeluju samo unutar određenih granica, ostavljajući im stepen slobode. Teorija kaosa pokazuje kako naš svemir nije nikako determinističan, već je kreativan i vječno evoluirajući. Kaos je u grčkoj mitologiji smatran kozmičkom silom koja kreira iz praznine, iz ničega. Sami fizički zakoni ne moraju biti predodređeni, već mogu evoluirati. S tog aspekta bi bolji termin za fizičke zakone bio fizički običaj. Fizički zakoni su više ili manje univerzalna memorija kako rade stvari. Teorija kaosa nastavlja objašnjavati kako u naizgled potpuno slučajnim događajima ipak postoji red na dubljoj razini. Primjeri slučajnih događaja s kaotičnim redom su neuredno kapanje vode iz pipe ili kristalizacija kristala leda. Iako je sekvencija kapi koje padaju iz pipe potpuno nepredvidljiva, u teoriji kaosa ipak postoji dublji red, mustra koju treba prepoznati. Kristali leda su slični, no nisu identični. Nemoguće je predvidjeti kako će izgledati nakon kristalizacije. Međutim, teorija kaosa može demonstrirati da kristali leda imaju zajednički skriveni red. Utemeljitelj teorije kaosa je Benoit Mandelbrot. Zaposlen kao matematičar u IBM-u u New Yorku, Mandelbrot je otkrio postojanje skrivenog matematičkog reda u naizgled slučajnim fluktacijama cijena. Proučavao je cijene pamuka, robe s velikom količinom podataka o cijenama, koja je se sezala unatrag stotinama godina. Mandelbrot je pronašao mustru u fluktuacijama cijena, što je bilo revolucionarno i samo za reći. To je zbunilo ekonomiste, koji nisu mogli vjerovati u predvidljivost nečega takvoga kao što su cijene pamuka. Ono što je Mandelbrot otkrio je bilo ono što je kasnije nazvao fraktalom. Fraktal je rekurzivna geometrijska mustra koja se beskonačno ponavlja u različitim skalama. Najpoznatiji fraktal je Mandelbrot fraktal. Fraktal se često koristi kao mustra u programima za čuvanje ekrana. Oni trajno održavaju ponovno oslikavanje ekrana s geometrijskim mustrama rastuće kompleksnosti. Fraktale nalazimo svugdje u prirodi, na primjer u arterijama i venama sustava krvnih žila tijela, te u bronhijima ljudskih pluća. Biljke imaju fraktalnu simetriju, brokoli su prekrasan primjer, ali i planinski krajolik je fraktalan.
Kada zoomiramo objekt koji je fraktalan, vidimo kako se mustra s makrorazine ponavlja na mikrorazine, nezavisno o tome koliko jako zoomiramo. Teorija kaosa je otkrila postojanje 4 osnovna kozmička atraktora. Čudno je što postoje i 4 osnovne sile, tačka, krug, torus i strani atraktor. Neću ulaziti u detalje razlika, no spomenut ću samo kako se atraktor najbolje opisuje kao sila u prirodi koja kreira red iz kaosa. Kaos privlači atraktor kreiranja skrivenog reda. 4 tipa atraktora djeluju na svakoj razini realiteta, kreirajući naš svemir iz kaosa. Svijet nije u potpunosti organiziran fiksnim fizičkim zakonima, kako se formalno vjerovalo, već je samo organizirajući, a organiziraju ga četvorostruki atraktori. Teorija kaosa također završava vijekove fizičkih zakona, drugog zakona termodinamike, zakona entropije, koji tvrdi kako će se sav red u svemiru vjerovatno raspasti u nered. Atraktori kaosa dokazuju kako mora postojati negentropija, negativna entropija, u svemiru koja kreira red iz kaosa. U stvari radi se o pravilu, a ne iznimci. Atraktori teorije kaosa kompletno preokreću ideju uzroka i posljedice. Kauzalnost je temeljena na ideji obaveznog postojanja uzroka, koji je vremenski prije učinka. Međutim, u teoriji kaosa, uzrok je atraktor, nevidljiva sila u budućnosti, koja privlači učinke, sadašnje i prošle događaje. Atraktor teorije kaosa je sila koju je grčki filozof Aristotel nazvao entelehijom, ciljem koji privlači događaje promjene. Na prelazu milenija postaje sve očitije kako nauka gubi kompletno svoje temelje, objektivni realitet i kauzalni determinizam. Iluziju objektivnosti je otklonila kvantna nauka, pokazavši kako ljudska svijest igra utjecajnu ulogu u kvantnom prostoru subatomske materije. Kvantni naučnici su uvijek imali problema sa kopenhaškom interpretacijom kvantne nauke. Ideja o mjerljivom učinku svijesti na realitet jednostavno se nije uklapala u establishment radnog okvira nauke. Descartes i Newton su utemeljili nauk sa pretpostavkom da svijest nema nikakvog učinka na realitet. Sama svijest je bila prikazana odvojeno i od domena religije. To je vodilo slijepom vjerovanju, u mogućnost objašnjavanja svemira modelom sata, slijepom vjerovanju u materijalizam. Nitko nije u to sumnju u 19. vijeku. Vjerovalo se kako bi se sve u prirodi vjerovatno moglo objasniti u nauci mehaničkim terminima. Svemir se smatrao ogromnim mehaničkim satom. Kauzalni determinizam, već razoren kvantnom naukom, s principom neizvjesnosti u kvantnom prostoru, konačno ga je uništila teorija kaosa. Teorija kaosa jednostavno tvrdi da su svi događaji u prirodi kaotični i nepredvidljivi, te kako fizikalni zakoni mogu vrijediti samo unutra suženih granica, dajući prostor za kreativnost i spontanost. Uzrok i posljedice su preokrenuti, jer fraktal kao uzrok privlači posljedične učinke. Teorija kaosa daje vjerodostojnost ideji o nužnosti postojanja svrhe u svemiru. No koliko je stvarno jak utjecaj svijesti na realitet, to još ostaje da se istraži. Hvala vam na gledanju i do idućeg videa. Ćao!